Tako je važno biti otvoren i iskren sa svojom djecom, posebno kada su u pitanju teške teme. Poslušajmo kako odgovoriti na njihova pitanja i kako podržati njihovo razumijevanje svijeta oko sebe. Evo četiri jednostavna koraka koji vam mogu pomoći u rješavanju bilo koje teme sa svojim djetetom ili tinejdžerom. Prvi korak. Budite podrška, otvoreni, iskreni. Postavite djetetu otvorena pitanja i saznajte koliko već zna. Na njihova pitanja uvijek odgovorite istinito. Razmislite koliko vaše dijete može razumjeti i kako mu najbolje objasniti nešto ovisno o njegovoj dobi. Vaše se dijete može osjećati prestrašeno ili zbunjeno. Dakle, dajte im prostora da podijele kako se osjećaju i recite im da ste tu za njih. Korak 2. U redu je ako nemate odgovor. Ako ne znate odgovor na djetetovo pitanje, možete reći nešto poput: mislimo nešto, ali nismo sigurni. Ne znamo, ali radimo na tome i nadamo se da ćemo to saznati uskoro. Iskoristite ovo kao priliku da zajedno saznate više, možda ćete oboje otkriti neke nove informacije. Korak 3. Potražite pouzdane izvore informacija. Imajte na umu da ono što pročitate na internetu nije uvijek točno. Posjetite pouzdana web mjesta kako biste bili sigurni da su podaci koje dijelite sa svojom djecom ažurni i točni. Korak 4. Završite pozitivno. Nakon što ste s djetetom razgovarali o teškoj temi, provjerite je li dobro. Podsjetite ih da vam je stalo i dajte im do znanja da mogu razgovarati s vama o bilo čemu u bilo kojem trenutku. Razgovor o teškoj temi pruža priliku za poticanje empatije i razumijevanja kod vašeg djeteta ili tinejdžera. Pitajte ih što misle kako bi se drugi osjećali pri raspravi o ovoj temi.